Ja ću ovdje govoriti o slučaju jednoga poreznog obveznika, naime radi se o gospodarstveniku koji preko 40 godina radi i djeluje u Hrvatskoj u Vinkovcima, pored toga je hrvatski branitelj koji uredno isplaćuje svoje obaveze i prema državi i prema radnicima, međutim nad njim je izvršen jedan nadzor i utvrđeno je da u tijeku poreznoga nadzora predmetni obveznik Šimun d.o.o. Vinkovci dostavio je poreznom tijelu bankovne izvode iz kojih je razvidno da je istoimeni gotovinu koju je primio za izdane i naplaćene račune iznad 75.000 kuna uplatio na žiro račun istog ili najkasnije sljedećeg radnoga dana, međutim Zakon o sprječavanju pranja novca i financiranja terorizma, Narodne novine broj 108/17, u članku 55. propisano je: pravna ili fizička osoba koja obavlja registriranu djelatnost u Republici Hrvatskoj ne smije primiti naplatu ili obaviti plaćanje u gotovini u vrijednosti od 75.000 kuna i veće. Radi se o jednome gospodarstveniku koji dakle 40 godina radi i djeluje i pored toga što je bio i hrvatski branitelj, više puta odlikovan, inspektorat je u tom slučaju odradio jedan veliki posao pa je zbog ovaj prekršaj njemu naplaćeno 3000 kuna, njemu osobno, za teško kvalificirano prekršajno djelo, a trgovačko društvo kaznamo od 80.000 kuna. A ako se tu govori o sufinansiranju terorizma u istom slučaju, mene jako zbunjuje ova cifra od 3000 kuna njemu kao gospodarstveniku i njegovoj firmi od 70.000 kuna. To je jedna blasfemija neviđena. A istovremeno ću sada govoriti o jednome drugom slučaju, o jednom slučaju o kojem sam više puta govorio, ali izgleda da nije interesantan kao ovaj gospodarstvenik koji 40 godina, kao i mnogi drugi, uplaćuju svoje obaveze u ovoj državi. A radi se. Naslov Tulumarka. Super, super, tvornica Katran. Onda ide naslov na Indeksu. Napadi na Srbe, Gejeve, Crnce i Hajdukovce, a Kolinda, mislili su na predsjednicu, drobi o porastu tolerancije. I onda ide drugi naslov, ekskluzivno. Klub super, super, bez dozvole za rad i uvjeta za zaštitu od požara. Znači, potpuno nelegalan klub, potpuno nelegalan klub radi u centru Zagreba u 3:30 u noći kada je unutra 400 i više ljudi, totalno nelegalno, neprijavljeno, nemaju ni požarne stepenice, ne znamo ni na koji način su uopće punili taj klub i kako su dolazili. Ali oni prozivaju čak i do predsjednice koja ne štiti njihove interese u njihovom slučaju, jer oni se eto bave razno raznim događanjima. I o čemu govore? Nadalje, prozivaju hrvatsko društvo, hrvatske institucije da ih ne štite u njihovom nelegalnom radu, da ih ne podupiru u istom, jer eto, oni imaju određene događaje tamo gdje oni u biti štite gej populaciju kroz svoje javno djelovanje. U klubu super, super, gdje se alkohol toči maksimalno, gdje nije ni jedan radnik prijavljen, gdje se naplaćuju karte za ulazak u isti klub, gdje se unaprijed morate najaviti koliko će vas doći, koju rezervaciju stola ćete imati, gdje sanitarni uvjeti, pitanje da li uopće postoje, jer oni su ipak u nekoj močvari Katran, u nekoj tvorničkoj hali, napušteno i zapušteno u centru Zagreba. Zamislite, u centru Zagreba ja se pitam da li postoje inspektorati koji su dužni provjeriti isto. Da li su ih uopće provjerili do današnjega dana? Jer klub super, super, ja ne znam da li radi ili da li ćemo otići tamo pa utvrditi činjenično stanje, da li još uvijek oni krše zakon
ili oni provode jedan društveno korisni rad u edukaciji gospode gay i ostalih. Ja se pitam kako je moguće u Hrvatskoj državi koja je opljačkana od svih i od svakoga, nema šta nas nije prošlo, ništa nas nije zaobišlo, a vjerojatno i neće. Kako je moguće da na jednom ovakvom slučaju gospodarstvenika koji 40 godina radi i djeluje, inspektorat traži i utvrđuje da tu ima elemenata terorizma samo iz razloga što je dan kasnije uplatio sredstva na račun? I koja je to kazna? 3000 kuna za terorizam. Zamislite vi branitelja, gospodarstvenika 40 godina koji u Vinkovcima je čovjek od ugleda, da on dobije takvu optužnicu. Ja se pitam, pa oduzmite mu i odlikovanja, zatvorite ga ako je on optužen i osumnjičen za terorizam. Nemojte mu davati 3000 kuna kazne. Koja je to poruka teroristima koji će nam vjerojatno i doći i činiti terorizam u Hrvatskoj ako je kazna 3000 kuna? Kako ćemo postupiti u ova dva slučaja? Ja vama dajem na razmišljanje, a meni je jasno.